Udruženje likovnih umjetnika u Bosni i Hercegovini tradicionalno organizuje izložbu Počiteljska priča, umjetničku proslavu Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine 1. marta. Izložena su djela nastala u prošlogodišnjem 59. sazivu Internacionalne likovne kolonije u Počitelju, a ove godine udruženje planira organizovati i obilježiti jubilarnu 60. koloniju. Pa se nadam da ćemo je obilježiti na neki način koji će biti dosljedan, da pozovemo malo više umjetnika iz čitavog regiona svijeta i da to napravimo malo svečanije koliko se bude moglo. Ova izložba nam donosi jedan spoj možda više tradicionalnog sa nekim manjim dijelom modernog slikarstva i skulpture. Tu bi spomenula različiti koloriti, tehnike i svaka slika daje tu neku svoju autentičnu priču, priču kako je umjetnik doživio Počitelj, grad, Počiteljsku kulu i okruženje. Naziv izložbe Počiteljska priča veliča grad kao izvor inspiracije i simbol zavičajne ljepote, a sve s namjerom da se kroz kulturu praznik obilježi pozitivnim idejama. Počitelj je jedna od tih lokacija, mjesta ovdje koje sam ja zaljubljen. I svaki put kad snimam, onda kažem sebi, evo je zadnji put, ja stvarno ne znam šta više ovdje ima snimiti, ali kad god dođem, onda svaki put iz početka, uvijek se ponavlja ista priča, ima tamo neki magnet koji privlači, ne mogu ja bez kule, bez... Jedino je jako tužno što je grad gotovo prepušten sam sebi i propada. Izložba će trajati najmanje 10 radnih dana, pružajući priliku da publika uživa u raznolikosti umjetničkih izraza umjetnika iz cijelog regiona, a ova tradicija doprinosi kulturnom bogatstvu i zajedništvu.